Sljedeći artikl koji dolazi u ponudi dolazi također u kompletu. Što se tiče promotivne cijene koja stoji na vašim ekranima, radi se znači o cijeni po kojoj možete dobiti ova predivna dva artikla koja su nova u sklopu naše nove kolekcije i također dajemo vam znači niz pogodnosti. Za ovu jedinstvenu cijenu dobivate čak dva artikla i radi se o predivnoj narukvici koja dolazi u kompletu sa naušnicama. A kada je riječ o kompletu, svakako znate da ova dva artikla možete nositi i zasebno, ali također i odvojeno, znači ili zasebno, odnosno odvojeno ili u sklopu kompleta. Što se tiče izgleda same narukvice, znači radi se o vrlo jednostavnom modelu, radi se o crvenom koralju. Narukvica je sačinjena od tih koraljnih bisera, onako koji podsjećaju na kuglice i uz ovu crvenu boju znači vidimo da postoje ovdje i srebrni detalji. Uz crveni koralj je tu i ovaj predivan srebrni detalj, znači radi se o srebrnoj kuglici koja ovako po sebi kao da ima lagane sitne kuglice i naravno tu uz taj srebrni detalj imamo i ove sitne bisere koje dolaze u srebrnoj boji. Što se tiče samog kopčanja ove narukvice, ona se vrlo jednostavno kopča, znači tu je klasična tradicionalna kopča koja je ovako dovoljno velika, tako da možete vrlo jednostavno ovaj artikl kopčati. Pa eto čisto da pokažemo i kako izgleda kada je zakopčana. Možemo naravno i otkopčati je vrlo jednostavno, kažem kopča je zaista dosta velika, tako da vrlo jednostavno se kopča. Što se tiče drugog artikla koji dolazi u sklopu naše promotivne ponude, tu su i predivne naušnice koje dolaze u ovoj srebrnoj varijanti. I ako usporedimo znači ovu kuglicu koja se nalazi na narukvici, ona je identična kao i ovaj detalj na naušnici, dok naušnica također u ovom gornjem dijelu ima znači ovaj sitan detalj, znači sitni crveni cirkon, to jest crveni koralj koji je prisutan također i na narukvici. Svakako budite brzi i naručite ovaj artikl na naš broj telefona.